Imamo jasne podatke da je samo za nepuna dva mjeseca već isplaćeno oko 40.000 eura za jednokratnu novčanu pomoć i za pomoć u liječenju. Mi imamo dakle jednu osnovanu sumnju preko naših izvora koji rade u gradskim preduzećima da se radi zapravo o jednoj klasičnoj zloupotrebi tih sredstava. Upoznajemo građane da se u glavnom gradu ne koristi ni jedno, ni dva, ni pet, ni deset, već 80 vozila. I to na način suprotan zakonu, tako što se putni nalozi izdaju na mjesec dana, znači važe i za dane vikenda i za dane praznika i kada nije radno vrijeme, i tih 80 lica upravlja vozilima na način što na putnim nalozima ne postoji ni kilometraža kada je preuzeto vozilo.